Pozdrav ljudi, ovdje Karlo i dobrodošli u novi klip. I danas snimamo neku igricu koja se zove Solo Connect. Da, klip će biti, da najavim, klip će biti samo, evo ga, klip će biti samo 10 minuta. Evo, vidite. Okay. Vidite Soul Knight. Soul Knight. I evo, idemo. Pročitajte. Evo ljudi, kako je to igra, da ćete vidjeti. A, tu se pucate i imate bilo što. Vidite, s tim se pucate. Vidite. Vidite, s tim pucate. Šta je s tim? Vatra! Ljudi, vatra. Oh my god. Botan. Opa, juhu! Lijepa igrica, stvarno je lijepa. Evo vidite kako. Vidite? Vidite? Ako još hoćete takvih igrica, obavezno like. Ok, možete birati koje hoćete puške. Ja sam vrlo Mr. Les. Ok, idemo gore. Ok. Oh, kako lijepo! Opa. A šta sad treba? A, tu doći! Okay. Pa tu sam bio. Ne, klip će biti malo smanjen na 8 minuta. Evo vidite. Onaj veliki me puca. Opa. Ne. Ubi ga. Ubi ga. Ubi ga. To, ubili smo ga. Tako se to radi. Idemo. Pobjeda. Pobjeda! Yes! Prva pobjeda! Okay.
sat reklame. Jao, dosadni su s tim reklamama. Oprostite što se ne vidi. Ok. To bi bilo. To... Sad ću ispunovajući, nešto mi je zabagovalo. Samo ćemo ovaj pokazati kakva je to igra. I tako. Vidjeli ste kako sam prešao cijelu igru. Nisam prešao cijelu igru. Evo vidite kako je to, čekajte. Evo vidite, Soul Knight. Snaked. Knight. So, Knight. I ako hoćete još takvih klipova, prešla sam cijelu igricu. I ako hoćete još takvih klipova, obavezno like. I to. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, uživali. I vidimo se sutra u sljedećem klipu. Ra pa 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 pa. Peace.